Ja sam Aida Žunić, imam 18 godina, dolazim iz Sarajeva. Moj problem koji sam ja imala je pretežno u desnoj ruci, to jest bolovi u prijedjelu ramena koji su nastali navodno nakon biopsije. Biopsiju sam radila prije 15 godina i doktor su nakon toga svega, prvi godinu dana bilo je u redu zbog zarasta te rane, toga svega da me boli. Međutim, nakon godinu dana počeli su još veći bolovi i jači bolovi s tim da imala sam otežan rad ruku. Punih 15 godina idem od doktora do doktora gdje su mi uporno govorili da je to od biopsije, da moram, pošto navodno nemam taj jedan dijelić mišića. I nakon 15 godina došla sam do ovog finog gospodina koji je u roku pola sata uspio da izliječi moju ruku. I ti bolovi svi su nestali, čak su mi i snagu vratili sa rukom, sasvim normalno sad mogu da radim.